U ovom tjednom prilogu Uredi svoj dom upoznat ćemo Danijelu koja želi preurediti svoju spavaću sobu. Mlada i simpatična studentica već je sve iznijela van i sada prostor čeka na preuređenje. Kako bismo doznali u kojem smjeru treba krenuti, pitali smo je što se njoj sviđa. Ono što mi se sviđa, to su visoki ormari, jer sad nemam puno mjesta za svoje stvari, pa bih voljela imati visoke ormare. Sviđa mi se visoki krevet, ovaj koji sada imam je nizak, pa mislim da bi mi veliki krevet bio ugodniji. Ono što mi se sviđa, to je minimalistički stil, opet onako moderno. Ne volim baš ono kričavo crvene roze, ne znam, zelene sobe i to. To konkretno znam što bih htjela, ali treba mi pomoć. Prvi zadatak za Mirjanu i njezin tim. Danijela, pripremila sam ti dvije opcije. Jedna je sa budžetom od 10.000 kuna, a druga doslovno skuplja duplo sa 20. A s tim da moraš čuti ova dvije verzije, zato što stvarno imam razloga zašto je nešto puno skuplje. Može. Dakle, u ovoj prvoj opciji imamo ovaj krevet, imamo klasični ormar, znači koji nije rađen po mjeri, tako da nećemo moći iskoristiti svaki milimetar prostora, ali nam je puno jeftiniji. I s obzirom da ste ovdje demontirali parkete, u ovoj opciji bi stavili laminat, to nam je puno jeftinija opcija. I naravno našli bi još prostora za jednu malu komodu i stavili bi neke slike po zidu, kao što vidiš ovdje. Druga opcija je jedan prekrasan krevet koji sam našla u Perfekti. On mi je stvarno top i možeš čak unutar tog budžeta dobiti jako dobar madrac. Radimo u ovoj priči ormar po mjeri. Na ovaj zid bi stavili štukature što će stvarno izgledati sjajno i u budžetu još imamo prostora za komodu, zastore i još neke dekoracije. Znači, u svakom slučaju nemoj odmah odbaciti skuplju verziju, jer to uvijek svi naprave. Odi pogledaj uživo pa ćemo se onda razgovarati dalje, može? Može. Jako mi se sviđa jeftinija i skuplja varijanta, ali nekako mislim moramo otići zapravo vidjeti uživo to sve. Nekako mislim ipak da ću ostati pri jeftinijoj varijanti, ali u toj skupljoj mi se jako sviđa taj skladišni prostor, ormar po mjeri. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Ja sam došla pogledati dva kreveta, London i Berlin. Može, slobodno, evo možemo vuda. Hvala. Evo ga, ovdje je naš krevet Berlin, novi u ponudi. To je recimo hotelski tip kreveta, gdje vam je dole baza. Gore ide madrac i uzglavlje. Jedna od povoljnih varijanta kreveta, vrlo efektan, jer posebno još birate sam svoj madrac. Dolazi u eko koži ili tkanini. Evo, slobodno si pogledajte. A tamo nam je London Lux, evo. Krevet koji je vrlo malih vanjskih dimenzija. Također birate tkaninu ili eko kožu i također ima skladišni prostor. Evo, možete pogledati. Da, to je super. Sada kada sam vidjela namještaj iz jedne i druge varijante, ipak ću se odlučiti za drugu varijantu. Namještaj mi je puno bolji, krevet mi je bolji, tkanine koje dolaze uz krevet i skladišni prostor, komoda. Iako je malo skuplja, odlučit ću se ipak za nju. Radovi su krenuli, parket je postavljen. Montira se ormar po mjeri koji će Danijeli osigurati više prostora za skladištenje. Uz ormar tu je i krevet s prostorom za spremanje. A na samom kraju i nezaobilazni detalji. Želja vlasnice je bila da koristimo sive i plave tonove. Sve smo njezine želje ispunili, s tim da nismo sobu zagušili tamnim tonovima, već smo stvorili intimniji prostor. Danijela, s obzirom da si sudjelovala u svim fazama od projektiranja do izvođenja i naravno sad si tu na finalu, zanima me kako ti se sad sve sviđa. Ja sam oduševljena, soba mi je super.
Drago mi je da sam izabrala ovu varijantu, iako je bila malo skuplja, ali ipak mi je drago da sam izdvojila više novaca, pošto je ovako super ispala. Sad mi reci, sviđa li ti se nešto posebno? Krevet, ormar, komoda, rasvjeta? Krevet mi je najbolji element sobe, a ormar mi je također dragi, jer kako sam i rekla, imam puno stvari, pa sad ću napokon sve moći staviti u ormar. Sad će konačno biti sve uredno, jel tako? Da. Ok, super, sada u principu možeš uživati u sobi, ja ću te napustiti, evo, dobila si što si htjela. Hvala, vidimo se. Ono što je bitno povećalo cijenu sobe su prije svega podne obloge. Odabrani parket trajat će dugi niz godina i osigurati toplinu pod nogama. Druga skuplja stavka je ormar po mjeri. Njime se iskorištava svaki centimetar prostora, unikatan je i prilagođen prostoru. Na samom kraju, tu je i najbitniji element, krevet koji svojim velikim skladišnim prostorom opravdava i nešto veću cijenu.